tržnica na Vrapču, koja je projekat Milana Bandića, a ja sam osobno kao predsjednik gradske četvrti pokrenuo projekat 2017. Da smo došli od same ideje izvedbenog projekta i građevinske dozvole 2021. godine. I nažalost, kad je gradonačelnik Milan Bandić preminuo, to je sve stalo i onda je nova vlast na čelu sa Tomislavom Tomaševićem taj isti gotov projekt sa pravovaljanom građevinskom dozvolom spremio u ladicu. Da bi je izvadio prije godinu dana i rekao, evo ga, imamo tržnicu, to je naš projekat. I sad ta tržnica je završena prije nekoliko mjeseci, čak mislim 5-6, i dan danas stoji prazna, ograđena, osvjetljena, kao spomenik tome kako je Tomislav Tomašević napravio novu tržnicu i vjerojatno, to jest ne vjerojatno, nego čekaju da se napravi natječaj za najmoprimce, odnosno korisnike te tržnice. Pa zar nije bilo logično, dok se paralelno izgrađuje tržnica, da se napravi natječaj za najmoprimce, odnosno ljude koji će koristiti, odnosno tvrtke, te prostore. Nego sad se čeka, imate jedan prazan prostor od 5-6 mjeseci, ona tamo stoji, troši se energija, lampe svijetle čitavu noć ko Betlehem, ali dobro, to je spomenik Tomislavu Tomaševiću. Pa dobro, i njegovoj radnoj disciplini. Dinamika određena u predizbornoj kampanji odrediti. I to je vjerojatno. Kako će se objekti otvarati. Pa dobro, to vi bi tako možda razmišljali, ne bi? Da si napravite raster. Pa ne bi. Što ćete kada, gdje, da idete nekako prema svibnju. Nikako ne bi ovako. Znači, ja bi napravio natječaj, dobili bi najmoprimci i onda bi čekao, kad bi bio siguran da je sve gotovo, trenutak otvaranja kad će biti štandovi puni, kad će biti tamo puno kupaca, kad će građani moći uživati u onome što im je grad osigurao. A ne ovako.